moj grijeh je bio zapravo u tome što sam ja poslao mail na traženje gospodina Šišljagića i što je on vidio da su te, da su ti problemi stvarni i on jednostavno nije želio te probleme niti razmotriti, a kamoli ih rješavati. I onda je jednostavnije valjda mislio da ako mene i gospodina Kalajicu isključi, da je time riješio problem. Evo recimo, evo, u ovome svjetlu ovog nepotizma što se spominje u gradu Osijeku i gdje je gospodin Šišljagić izvadio one plave kuverte gdje je bilo pitanje zapošljavanja dvoje mladih. Kako bi demantirao? Da, kako bi demantirao nepotizam. Evo, da se zapošljava preko veze. Da, za posao 1600 kuna. Najjasniji primjer nepotizma je da u Vukovarsko-srijemskoj županiji je žena od predsjednika Pezerovića je tajnica u stranci i zato i na to mjesto je plaćena kao takva. Znači, jedan doktor koji ima svoje visoka primanja, jel? Liječnik. Liječnik, da. Još i želju i ženu uhljebio unutra, umjesto da su tu mjesto prepustili nekome kom je to potrebnije, a ima nas i ima ih takih puno koji zapravo od svojih primanja jedva spavaju kraj s krajem. A s druge strane, i njegov sin drži Facebook stranice i slika ovaj, sve te događaje. I, Facebook stranice stranke? Da, HDSSB Vinkovci. I zato je plaćen vjerojatno? Ne znam, stvarno to ne mogu reći. Nego, i šta ono sa djevojkom je nešto bilo isto? Ma ne bih ulazio u tu priču, to je jedna osobna priča. Uglavnom, on je bio u vezi sa predsjednicom mladeži i nakon prekida njihove veze, ona više nije bila poželjna da bude predsjednik mladeži. Taj se problem više ne može riješiti, jer očito je da je predsjednik stranke sam blagoslovio takvo ponašanje i da oni ne žele ljude koji žele se baviti politikom kroz tijela stranke, nego oni žele zapravo poslušnike. Ne postoji procedura i ne postoji statut koji vas štiti od samovolje bilo koga u HDSSB-u. I to je najveći problem. I to se sad pokazalo. Znači, mi smo išli po pravilima, išli smo unutrašnjim kanalima, nismo išli preko medija, nismo sazivali novinare i žalili se na ovo ili ono, nego smo na traženje predsjednika stranke išli sa određenim temama i mi zbog tih tema smo izbačeni, a da su ti problemi svi do jednoga ostali. U Vukovarsko-srijemskoj županiji ne postoji niti jedan kandidat za niti jedno mjesto. A Vukovarsko-srijemska županija ima 5 gradova, postoji županija i 26 podružnica. Niti jedan kandidat nije imenovan za niti jedno mjesto. Osim toga, predsjednik županijske organizacije, dr. Pezerović, je opetovano i javno, kad kažem javno, mislim na sastancima županijskog vijeća, odbijao da se glasa i da se priča o tome ko bi mogao biti kandidat za župan. Vrši se negativna selekcija, ljudi odlaze, oni koji ostaju znaju, pogotovo sa poslije ovoga primjera, da ne bi trebali uopće ništa pričat, nešta predlagat, za nešta se borit, jer onako će o njihovoj sudbini odrediti dr. Pezerović, odnosno Osijek, po napucima dr. Pezerovića. Čovjek je doktorirao nedavno. Da, on je postao doktor znanosti, na čemu mu čestitam, ali je zanimljivo da mu je mentor za taj doktorski rad bio aktualni ministar zdravlja, gospodin Ostojić. Petar je maksud na tom županijskom vijeću čak predložen, znači na taj časni sud. Ja čak ni to, između ostalog jedna rečenica, vele, činili isključivo s pozicije zadovoljavanja osobnih interesa i probitaka. Mislim, molim, lijepo neka kažu o čemu se to radi, koji osobni interesi. Neke nečasne radnje koje se tiču u HDSSB-a u Požeško-slavonskoj županiji, prijavio sam i gospodinu Vladimiru Šišljagiću. E onda je tu kumovao sve gospodin Đurović, naš saborski zastupnik, pa je definitivno on stao na stranu te gospode koju sam ja prijavio u Požeško-slavonskoj županiji, da bi oni definitivno odlučili da se mene uništi, a gospodin Dinko Burić, znači, doneo odluku, znači, da se mene isključuje iz HDSSB-a nakon, eto, 6-7 godina mog rada. Pod kojim obrazloženjem? Sami su naveli da ja, ovako, zbog pozicija zadovoljavanja osobnih interesa i svojih probitaka. A očito da postoji obrazac, jel čovjek sam spominje riječi s kojima su ga izbacili, da. Te iste riječi se i meni ponavljaju i gospodinu Kalajcu, očito da oni imaju jedan stroj koji samo to potpisuje, kome treba samo imena promijene i ti su na ledu. Znači, uopće nije bitno što sam ja ušao prije skoro godinu dana, evo čovjek je tu 7 godina, isto mu se dogodilo mu se u jednoj drugoj županiji, dogodilo mu se u sukobu sa predsjednikom te županije, tako da da je očito da onaj tko vodi županiju, to je jedan odnos poslušnika i gospodara i tu ko želi
tko želi pokazati neku inicijativu, neka odmah zaboravi na to. Iz riječi gospodina Glavaša, on ima vrlo ozbiljne političke ambicije, ne samo sa HDSSB-om, nego puno šire. Tako da ja mislim osobno da ove informacije koje smo mi slali u Osijek, da one u ovom obliku nisu stigle do Mostara, ako stižu do Mostara. Tako da on ovakvu odluku ne bi nikad donio. Ne vjerujem da bi odrezao one koji se zapravo slažu s njegovim vizijama i koji svojim sposobnošću ih mogu ostvariti. Ja mislim da Osijek manipulira s Mostarom i da gospodin Glavaš nema sve informacije i da njemu na jedan način gospodin Šišljagi zapravo želi oduzeti tu stranku koju je on stvorio. Ja sam u biti idejni tvorac te stranke. U biti ja sam taj koji je spojio doktora Tomasovića s tom strankom. Problemi su nastali onoga trenutka kad sam ja postavio pitanja na našim sastancima kako će se odabrati koja zastava. Tada mi je gospodin Drmić rekao da su oni u Osijeku odlučili kakva je zastava Hrvatskog demokratskog slobodarskog saveza Dalmacije. Kad sam tražio statut, nisu mi ga tada dali, još ga je gospodin Burić izrađivao. I u tom trenutku su mi dostavili statut i u statutu mi je bilo jasno šta se događa. Ali budimo realni, mi smo i pristali na takvu utakmicu. Makar ja nisam političar koji će biti na taj način vezan uz nekoga da može sa mnom omlačivati. Vidite i sami šta se tu događa sada u HDSSB-u, kako oni svoje ljude kontroliraju, na koji način. Polumafijaški, mislim, to je ispod svake razine. U statutu jasno piše da Visoki časni sud HDSSD-a ima konačnu odluku kad izbaci nekoga. Znači, u Visoki časni sud mora trenutno izbaciti Hrvoja Tomasovića iz stranke, kao predsjednika stranke. A predsjednik tog Visokog časnog suda je nečak od gospodina Glavaša. I dva člana su njegovi. Ako se želi riješiti problem HDSSB-a, kad kažem problem HDSSB-a, tim smatram na jedno samovoljno i egoistično ponašanje koje nije dostojno običnog čovjeka. Znači, svi oni koji misle da ovo ponašanje nije u redu, trebaju jednostavno se ujediniti i srušiti to zlo.